Savo Mario, sjaj na zornice, što mi jutrom ljubav budiš, što mi srce raduješ. Zdravo predivna, zvijezdo jutarnja, ti mi nudiš dio neba, radost tvoga osmjeha. Oj, Marjane, samotna planino, pored Spljeta, pored živa grada, njetko negdje svoju sreću traži, a ja jadan, ja bih sretan bio, ja bih bolno srce umirio kad bi znao, kad bi kazat mogo što mi mirno more oko tebe pra mjesecu il uzdiše sjetno il šapuće tihijem talašcem. Ovako je o Marjanu pjevao Luka Botić 1861. godine. Marjan je u prošlosti brojao 38 crkvica, a desetak ih je sačuvano do danas. U svaku crkvicu je vezano poneko sjećanje na prošlost Splita. Marjan je u prošlosti hranio Spličane plodovima s polja razbacanih na njegovim padinama. Težaci su se, radeći po cijele dane u polju, okupljali u crkvicama o kojima su vodili brigu. Molili su se za obitelj, usjeve, zavjetovali se. Marjan je danas park šuma i najupečatljiviji dio Splita i svake njegove razglednice. Svojim posjetiteljima pruža rekreaciju, mir, spokoj i tajanstvenost u svim kolurama borova. Od nekoliko povijesnih crkava u širem području Kašijuna sačuvana je samo crkvica Gospe Žalosne. Puna tajanstvenosti je ta mala crkvica skrivena pod velikim granatim borom nad samotnom uvalom Kašijuna, u kojoj bi vladala tama da je ne osvjetljuje uvijek i danju i noću cijel niz malih uljenih žižaka. U svakome od njih trepti pobožna molitva onoj kojoj je na tmurnoj slici 7 britkih mačeva probolo materinsko srce. Vodi me u prečiste dubine, gdje se izvor žive vode krije, tamo gdje mi srce nikad bilo nije, pa da budem dio te blizine. Zdravo,
najdraža moja, ostavljam ti ovaj medaljon, neka ti je na pomoći. Čuva ga da te bude blizu. Ja sam ga dobila od svoje none, pa ga sad ostavljam tebi u nasljedstvo, jer svakome dođe ista mira. Ovo je Gospica, njoj smo se zavitovali i što to voće govorili molitve kad smo tili da na nas baci pogled. Ljubav ti sve izliči. Uvijek se Gospici možeš obratiti. Čuvaj se i ona će te čuvati. Tvoja None. Eto, to ti je. A ja sam izgubila najvjerojatniju stvar što mi je baka ostavila. Pa da. Ajde, ajmo mi pokušat napisati nešto na crkvu. Možda nam Gospica pomogne. Ne stiže. Pa, vrijedi pokušaj. Ne smijete pisati potom zim, što je to? Ne, pogrešno sam shvatio. Ovo ti je crkvica Gospe Sela žalosti ljute. Tu inače pišu zavjet. I mi zato pišemo molitvu. Da, stani sekunda ti objasnim. Stani s nama čas. Dobra, ajde. Baka mi je davno ostavila u nasljedstvo medaljom. Znaš kako je mali i sladak. Može se otvoriti. Čak se u njemu nalazi slika baš ove crkvice. Baka je zvala Gospica. Vidiš, i ovo pismo, unutra je sve objašnjeno. Još se sviđam bakinih priča. Ljudi bi ti ovdje dolazili zavjetovat se kad im je bila potrebna pomoć. Ostavljali su razne zavjetne darove. Čak je Gospina slika nakićena naušnican, ogrlican, prstenjen. Mada čak ima jako ružna priča. Postoji prepolovljena puška koja je ucvilila jednu mladu divojku. Uništila on je svu sreću i ljubav života. Ajme, oko crkve su ti se ovdje prije skupile žene da prodaju kolače. Imam tako lipe uspomene na moju baku. Topla sjećanja koja nikad ne želim zaboraviti. Taj medaljon je bio najvrijednija stvar što me vezala za nju. A ja sam ga izgubila. Pa čekaj, stani. Je li moguće? Šteta sam, sad to gori. Našla sam neki medaljon. Evo, stole me, pogledaj. Ma daj! Pa to je taj medaljon, pa naša ga je! Gospe, moja hvala ti! Ko si ti? Kako se zoveš? Ja sam Ante. Pa naša ga! Pa sveti Ante, hvala ti! Pa naša ga, pa hvala ti, dori pa ti hvala! Pa što se čeka do sad? Tako godinama već Marijan skriva pravo šumsko blago, slatko, blago za koje znaju rijetki, ali koje skriva brojne molbe onih koji su na počinak vječni morali davno. Danas se zanj tek po koji dan u godini dugoj Mariji, ali mi smo tu da mu vratimo sjaj stari. Zdravo Marijo, sjajna zornice, što mi jutrom ljubav budiš, što mi srce raduješ.
zdravo predivna, zvijezdo jutarnja, ti mi nudiš dio neba, radost tvoga osmjeha. Radost tvoga osmjeha.